Kažu da izazove ne biraš, oni biraju tebe. A svih ovih godina imali smo ih puno. Ali nismo ustuknuli, jer znamo kad se prestanemo suočavati s izazovima, prestajemo rasti. I zato smo povećavali plaće, mirovine i zaposlenost. Ulagali u obrazovanje, digitalizaciju i održiv razvoj. Donijeli smo zakone koji ženama jamče maksimalnu zaštitu. Omogućili smo ulaganja kako bismo ostvarili davni svehrvatski san. A sigurnost naših granica i neba nikad nije bila veća. Sad je pred nama izazov koji smo sami sebi postavili. Učiniti Hrvatsku boljom nego što je ikad prije bila. I budite mirni. Što god da se oko nas događa, Hrvatska će biti gospodarski još jača, sigurnija, pravednija i sretnija zemlja. To vam kao hrvatski premijer obećavam. Srdačan pozdrav, poštovanje, poštovani slušatelji. Na rasporedu u programu Radija Mostarska panorama je predstavljanje liste Hrvatske demokratske zajednice u 11. izbornoj jedinici na predstojećim parlamentarnim izborima u Hrvatskoj, a na kojima, kao što je i opće poznato, imaju pravo sudjelovanja i državljani Republike Hrvatske koji imaju prebivalište u Bosni i Hercegovini. Listu predvodi vukovarski branitelj, poštovani gospodin Zvonko Milas, državni tajnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, a na broju 4 je naš Mostarac. Inače, poštovani slušatelji, po zanimanju inženjer građevine, bivši rukometaš, istaknuti sportski djelatnik i član Hrvatske demokratske zajednice BiH gradske organizacije Mostar, koji je tijekom proteklog razdoblja obnašao niz važnih političkih dužnostnika. Suprug i otac dvoje djece, mladi gospodin Dario Pušić. Dario, dobro nam došli, kako ste? Bolje vas našao. Lijepi pozdrav vama i svim slušateljima Mostarske panorame. Hvala vam lijepa na pozivu, odlično se osjećam. Kampanja je jako kratka i nadam se da će naše poruke doći do svakog birača. Krenula je, evo kako ste kazali, izborna kampanja za 16. i 17. travnja kada se održavaju hrvatski parlamentarni izbori. Tko je sve na listi za 11. izbornu jedinicu koju predvodi Zvonko Milas i kako je uopće došlo do vaše kandidature? Lista HDZ-a za 11. izbornu jedinicu najbolji je reprezent Hrvata u Bosni i Hercegovini i hrvatskog iseljeništva. Zvonko Milas predvodi listu. Tu su još Nevenko Barbarić i Radoje Vidović kao aktualni saborski zastupnici. Moja malenkost Dario Pušić na 4. mjestu se nalazim. Tu je i Jasna Vojnić iz Vojvodine. Također naša poznata doktorica Vlatka Martinović na 6. mjestu. Iz ostatka Bosne i Hercegovine, iz hrvatskog iseljeništva, tu su Ana Andrić, Mate Omazić, Nataša Pavić, Ivan Gugan, Danijela Miloš, profesor Ljubomir Majdanđić, Veselko Jovanović i Rajka Mikulić. Možda je ova lista nekako najveći reprezent, je li? Tako je, tako je. Evo, ja se ovim putem želim zahvaliti svojoj gradskoj organizaciji HDZ-a BiH Mostar na ukazanom povjerenju i časti da budem kandidat za Sabor Republike Hrvatske na listi Hrvatske demokratske zajednice u 11. izbornoj jedinici pod rednim brojem 4. Nadam se da ću imati podršku birača iz svog Mostara kao i svih sportskih prijatelja iz cijele Bosne i Hercegovine i svijeta. Gospodine Pušić, koje ćete teme vi komunicirati tijekom izborne kampanje, a zašto ćete se zalagati ako budete izabrani u Hrvatski sabor? Kao građanin Europske unije zalagat ću se za europske vrijednosti i europski put Bosne i Hercegovine, u kojoj će svi narodi biti jednakopravni, te jačanje međunarodne suradnje s ciljem razvoja gospodarstva u Bosni i Hercegovini. Aktivno ću se zalagati za projekte koji osiguravaju ostanak mladih u Bosni i Hercegovini, očuvanje kulture hrvatskog jezika i razvoj medija na hrvatskom jeziku. Poseban naglasak će biti na razvoju sporta i sportske infrastrukture te jačanju Saveza Herceg Bosne, koji u okviru Saveza Bosne i Hercegovine imaju nadležnosti
za rad sa mladima i organiziraju lige mlađih kategorija, što je za nas od iznimne važnosti. Također želim naglasiti da je potrebno vrhunske sportaše i talente koji su odlični učenici stipendirati i prepoznati na početku njihovog rada kako bi potakli da uspiju kako u sportu, tako i u obrazovanju. To je korak koji smo mi napravili u sveučilišnom rukometnom klubu Zrinski kad smo postali dio sveučilišne obitelji. Gospodine Pušić, gdje glasati 16. i 17. travnja? 16. i 17. travnja građani sa prebivalištem u Bosni i Hercegovini koji imaju hrvatske dokumente moći će glasati na Ekonomskom i Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru na sveučilišnom kampusu u ulici Matice Hrvatske koje se nalazi u Mostaru na Urodoču. Ako se nisu uspjeli registrirati do 6. travnja, otkad dokad traje glasovanje, eventualne žalbe, gdje uputiti? Građani koji ne posjeduju hrvatsku osobnu iskaznicu i nisu radili registraciju do 6. travnja, prethodnu registraciju, a imaju putovnicu ili domovnicu, moći će se registrirati i na dan izbora. To će moći uraditi u amfiteatru sveučilišta u Mostaru, u sklopu kampusa u ulici Matice Hrvatske. Dakle, sve je blizu, sve je na jednom mjestu, sve je dostupno. Tako je. Amfiteatar se nalazi između dva fakulteta na kojem će moći se glasati. Vjerujem da će na vrijeme biti građani obaviješteni tko glasa na Ekonomskom, tko na Filozofskom fakultetu. Evo, nadam se da ćete i vi putem svog radija obavijestiti na vrijeme birača. To već činimo. Što je u fokusu izbornog programa Hrvatske demokratske zajednice na ovim parlamentarnim izborima? 5 je prioriteta koji su u fokusu izbornog programa Hrvatske demokratske zajednice na ovim parlamentarnim izborima. To je uspješna, vitalna, pravedna, održiva i suverena Hrvatska. I ovom prigodom možemo li naše slušateljstvo podsjetiti zašto je važna ta potpora Vlade Republike Hrvatske u BiH? Što je evo Vlada učinila u proteklom razdoblju za bosansko-hercegovačke Hrvate kod nas u Mostaru, u Hercegovini, u BiH? Vlada Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini je učinila jako puno kroz dugi niz godina i izgrađeni su brojni objekti od sveučilišne kliničke bolnice, sveučilišta u Mostaru, zgrade Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru koja se trenutno gradi, brojni studentski i starački domovi, vrtići, škole, medijski, kulturni centri, sakralni objekti, stipendiraju se učenici i studenti, financiraju se brojni projekti i od iznimne važnosti da se to nastavi i u budućnosti. Spot koji smo emitirali evo uoči ovoga razgovora, koji je, evo, mogli su ga čuti naši slušatelji, on je i sniman i vi ste u spotu. Gdje je bilo snimanje? Pa snimanje je bilo na Pelješkom mostu koji je objekat onaj koji je izgradila ova hrvatska vlada i s kojim se ponosimo se svi nakon toliko stoljeća je spojen sjever i jug Hrvatske. Gospodine Pušić, dugo vremena ste u sportu, Hrvatski rukometni klub Zrinski, kakva su vaša iskustva, evo zašto je važno baviti se mladima sportom za njihovo mentalno zdravlje, zašto je važno da imamo izgrađene sportske objekte, evo kao dugogodišnji sportski djelatnik, kao bivši rukometaš i kum vam je rukometaš gospodin Karačić, jel? Da, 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 da. Da. Ovo je rasadnik pravih rukometnih talenata, je li? Pa pola Hercegovine je u hrvatskoj rukometnoj muškoj reprezentaciji. Pa evo, kad ste već to spomenuli, na Evropskom prvenstvu 2020. godine imali smo
iz Hercegovine, što u hrvatskoj reprezentaciji, što u reprezentaciji Bosne i Hercegovine, 16 reprezentativaca na europskom prvenstvu koji su nastupali za hercegovačke klubove. I jako je bitno mlade okrenuti ka sportu i oni koji mi samo vidimo ove koji su uspjeli. Brojni ljudi koji su bili u sportu uspjeli su u životu, u svojim karijerama koji nisu vezane za sport, a sport im je jako puno pomogao da se izgrade kao osobnosti, kao lideri, kao zdravi ljudi prije svega. Zato je bitno da se sva djeca okrenu sportu, nebitno kojem sportu, ali da isklonimo sa ulice i da prođu taj sustav sportskog nadmetanja, zdravog nadmetanja, da se izgradi u njima neka želja da budu bolji, da budu uspješniji, da budu zdravi ljudi, evo prije svega. Neka istraživanja kažu kako je porastao interes za glasovanje, posebice mladih, a ovo je super izborna godina u Republici Hrvatskoj. Imamo sada vrlo brzo hrvatske parlamentarne izbore, nakon njih su europski, a onda negdje koncem godine su i predsjednički. Kod nas u Mostaru su i lokalni izbori. 4 izborna ciklusa. Zašto je važno izići na izbore? Pa važno je izići na izbore, na svake izbore je važno izići da izrazite svoje pravo glasa i da uradite svoju građansku dužnost. Ja ovom prigodom želim istaknuti kako su, evo, konkretno za ove izbore pomoć Vlade Republike Hrvatske, kako bi se to nastavilo, kako bi podržali uspješnu, vitalnu, pravednu, održivu, suverenu Hrvatsku, a tako i hrvatske državljane koji žive u Bosni i Hercegovini. Želim istaknuti kako se dosadašnja bogata i plodonosna suradnja između dvije sestrinske političke stranke osobito razvila od kad je na čelu Hrvatske demokratske zajednice Republike Hrvatske gospodin Andrej Plenković. Evo, zato je bitno da ljudi izađu i ovim putem ih pozivam da u što većem broju izađu i da podrže listu Hrvatske demokratske zajednice u 11. izbornoj jedinici predvođenu gospodinom Zvonkom Milasom na kojoj se nalazi i moje ime pod rednim brojem 4, naš glas u Hrvatskom saboru za sve naše izazove. Budite dio priče koja jamči opstojnost, očuvanje nacionalnog identiteta, stabilnost, daljnji razvoj, gospodarski rast i za sve državljanje Republike Hrvatske s prebivalištem u Bosni i Hercegovini, Hrvatska nikad jača na karti Europe, svako vam dobro i živjeli. Hvala vam lijepa na gostovanju, gospodine Pušić, sretno vama i svim sudionicima izbornog procesa. Hvala vama i izađite na izbore 16. i 17. travnja. Poštovani slušatelji, gost u studiju Mostarske panorame u oči hrvatskih parlamentarnih izbora 16. i 17. travnja, na kojima pravo glasa imaju hrvatski državljani s prebivalištem u BiH, bio je Dario Pušić, 4. na listi Hrvatske demokratske zajednice koju u 11. izbornoj jedinici predvodi gospodin Zvonko Milas, a s koje u Hrvatski sabor ulaze po broju osvojenih glasova 3 zastupnika. Tonska realizacija emisije Ivan Rakuš, uredila i vodila Ana Marija Dedić. Hvala za pozornost i do slušanja.